Hrvatske štrugice sa smokvama su definitivno slastica koja mene osobno vraća u djetinjstvo. Kada smo kao klinci uvijek poslije škole navraćali u naš omiljeni dućan, kupovali one posebno onako na malo zapakirane štrugice sa smokvama i grickali ih po skrivečki do doma. Upravo te štrugice ja ću danas pokušati rekreirati u ovom video receptu i nadam se da ćete ostati s nama do kraja jer jako je fino i jako je zanimljivo. Bog svima za sve one koji ste prvi put ovdje, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati i ako volite dobre i provjerene recepte na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci receptima. A idemo sada nešto iskuhati. Za ove prhke štrubice sa smokvama treba nam prije svega jako dobro prhko tijesto. Znači, tijesto ne smije biti premekano, ne smije biti pretvrdo. Tijesto mora biti fino podatno za raditi, zato što ćemo ga morati pažljivo i dosta onako rezuckati i ne smije puknuti nakon pečenja. I zato sam se odlučila na prhko tijesto bez jaja uz dodatak kiselog vrhnja. Za početak pomiješamo sve suhe sastojke, znači brašno, šećer i nešto malo praška za pecivo. I sada dodamo maslac izrezan na male komadiće. Maslac je najbolje da bude onako sobne temperature, znači izvadite ga barem jedno pola sata prije nego što idete raditi kolač. Stavit ćemo i šećer, stavit ćemo kiselo vrhnje. I sada ćemo od svih ovih sastojaka naravno umjesiti tijesto. Možete tijesto umjesiti odmah rukom ovako u ovoj posudi, a možete to napraviti jednostavnije i brže, bar i meni tako, brže u kuhinskom stroju, a nakon toga ga još malo premjestiti na ovoj radnoj površini. Bitno je da dobijemo jednu onako finu, kompaktnu, prhku masu. Sada kada smo to tijesto onako napravili da bude malo kompaktnije, prebacit ću ga na radnu površinu i ipak ću ga još malo premjestiti rukama kako bi postalo puno podatnije i glađe. Radnu površinu posipati sa nešto malo brašna, stvarno ga ne treba puno jer tijesto se uopće ne lijepi. Evo ga, tijesto stvarno ne treba puno mijesiti, dovoljno je da postane ovako glatko sa svih strana. I to je to, za sad ćemo ga ostaviti na stranu. Ovo tijesto ne mora dugo odležavati u hladnjaku kao ona klasična prhka tijesta, pa ga neću ni staviti u hladnjak. Dovoljno je ovako da mi bude zamotano ovdje na strani, dok ja ne pripremim nadjev za naše štrudlice. Rekoh vam na početku da su ovo prhke štrudlice sa smokvama. E sad, taj nadjev sa smokvama može se napraviti na nekoliko različitih načina. Možete koristiti pekmez od smokava ili džem od smokava, a možete koristiti i suhe smokve pa ih onda mišati sa jednim dijelom džema ili pekmeza. Ono što je bitno je da vam taj nadjev ne bude prerijedak. Ja u ovom slučaju koristim svoj domaći pekmez od smokava u koji sam ovaj put dodala još nekoliko žlica pekmeza od šljiva, čisto kako bi dobila ovu finu boju koju ovdje vidite. I sad, s obzirom da je ovo još uvijek premekana konzistencija za punjenje, dodat ću mljevene kekse. Kekse ćemo dodavati malo pomalo i konstantno miješati, tako dugo dok ne vidim da mi je dovoljno gusto za ovaj nadjev. Znači, ne sve kekse odjedanput. I evo ga, nadjev nam je sada gotov, znači mislim da je ovo dovoljno gusto. Bitna je ta gustoća nadjeva, znači ako stavite samo čisti mekani pekmez u ove štrudlice, on će vam jako iscuriti tijekom pečenja i onda ništa neće se zadržati unutar štrudlice, a to ne želimo. Znači bitno je da bude ovako malo gušći. Ok, nadjev je spreman, idemo se sada baciti na razvaljavanje ovog tijesta. Prko tijesto koje smo napravili stavimo sada na jedan komad papira za pečenje i šta sad moramo? Moramo ga razvaljati preko cijele površine ovog papira da bude podjednako tanko po cijeloj površini. Znači polako razvaljavati u svim smjerovima. Možda se pitate zašto se ovo radi na papiru za pečenje, a ne na ovoj površini. Pa puno jednostavnije će nam biti na papiru za pečenje izrezati ove štrugice. Vidjet ćete o čemu pričam kad dođemo do te faze. I osim toga, upravo ova veličina papira za pečenje mi je odlična za veličine štrudlica koje želim napraviti. Tako da, znači od ruba do ruba kada razvaljam, to je upravo to što želimo postići. Tako, i kada smo ga razvaljali, sada ćemo samo odrezati ove rubove koji su nam eventualno možda ostali neuredni i koji su izvan ovog papira, čisto da bi nam štrudlice što onako urednije izgledale kada ih ispečemo.
Kada smo razvaljali cijelo ovo naše tijesto, moramo ga podijeliti u pet jednakih dijelova, u stvari u pet jednakih traka, a da bi nam te trake sve bile jednake širine, ha, dobro je poslužiti se upravo ovako jednim školskim ravnalom. Znači, prvo izmjerite kompletnu dužinu, a onda si tijesto lijepo podijelite na pet jednakih dijelova. Sada ih samo moramo izrezati. Pripremljenim nadjevom od pekmeza i keksa napunimo ovu slastičarsku vrećicu. Ako nemate vrećicu, onda napunite nekakvu špricu za ukrašavanje, ali tako će puno lakše biti staviti nadjev preko ovog našeg tijesta. I sada samo uz pomoć ove slastičarske vrećice istisnemo naš nadjev po sredini svake trake. Kada sav nadjev rasporedimo preko svog ovog tijesta, moramo naravno nadjev zatvoriti. A to radimo tako da sa svaki rub tijesta lijepo uzmemo prstima i preko nadjeva ga ovako uštipnemo i zatvorimo, znači napravimo ovako jedan malo deblji rub. Tijesto treba jako dobro ovako uštipnuti prstima kako bi se potpuno zatvorilo, da nam nadjev naravno ne bi curio tijekom pečenja. I kada to sve napravimo, još samo ovaj rub ovako lagano presavinemo prstima prema dolje, znači ovako prema sredini, i lagano ga naravno laganim pritiskom prsta ovako utisnemo. To. Kada smo to napravili, naša štrudlica je spremna za preokretanje. Preokretanje iz razloga jer ovaj šav koji smo napravili, rub, prilikom pečenja mora biti s donje strane. Evo ga. I sada našu štrudlicu samo malo popravimo. Znači, bit će nepravilnosti, evo ima ih kod mene, ali ovo tijesto je jako, jako fino podatno za raditi pa se sve može popraviti naknadno. Znači, malo je popravimo, pritisnemo opet dlanom ruke kako bi se ona malo onako spljoštila, kako bismo baš dobili onaj fini, fini oblik štrudlice nakon pečenja. Sada kada smo sve ove naše štrudlice ovako formirali, vrijeme je da ih prebacimo na lim za pečenje u kojem će se peći. Znači, pažljivo samo, lijepo jedno do druge. Ako ste dovoljno spretni, ja nisam, uvijek mi se to sve razleti, možete pokušati prebaciti štrudlice zajedno s ovim papirom za pečenje u lim. Samo kažem, pazite da vam se sve to puno ne onako razmrda, jer što ih ljepše prebacite, to će najljepše ispasti nakon pečenja. Štrudlice koje smo ovako prebacili u lim, sada moramo izrezati na nekakve jednake komade. Najlakše ćete to napraviti uz pomoć ovako nekakve špatulice, jer ne smijemo kroz njih onako povlačiti nož, jer će se onda izgubiti njihova forma. Znači, ja ove svoje štrudlice režem evo na nekakvih 6 podjednakih komada. Štrudlice nakon rezanja nećemo razdvajati, one će se sada peći evo ovako kako smo ih narezali. Malo će oni nabubriti tijekom pečenja, ali ne previše. Vidjet ćete sve kad budu gotove, a bit će gotove za 20 minuta. Moraju se peći u pečnici koja mora biti prethodno zagrijana na 180 stupnjeva. I evo ga, nakon 20 minuta naše prhe štrudlice sa smokvama su gotove, fantastično mirišu. Moram vas upozoriti na to da ovaj tren kad ih izvadite iz pešice, one su još uvijek jako, jako mekane. Moramo ih ostaviti da se rashlade, pa bar nekakvih 15 do 20 minuta da bismo ih mogli vaditi. Nakon toga posipat ćemo ih šećerom u prahu i to je to. Kad se potpuno rashlade, lijepo ih pospremiti u kutije i tako pospremljene mogu stajati, pa mogu stajati dugo. Ali neće vam stajati dugo zato što su jako, jako fine, poješćete ih taj tren. Čisto da vidite u presjeku kako one izgledaju. Evo sad ću vam jednu ovako malo razdvojiti i evo ga. Prava prhka štrudlica sa smokvama. Ljudi, ja se nadam da vam se ovaj recept svidio. Probajte napraviti svoje štrudlice sa smokvama što prije. Pišite mi dolje u komentarima da li ste možda promijenili vrstu nadjeva, odnosno šta ste stavili i kako vam je ispalo. Baš me zanima. Budite naravno uz recept neki sljedeći put. Vidimo se, bok svima!